Ja sam Paula Rem, unuka Vladimira Rema. Svake sam godine na Dan mrtvih slušala djedove priče šetajući uz Savu. A sada bih htjela pročitati nekoliko svojih priča iz moje treće knjige pod nazivom Zlatna hrvatska mladež. Prva priča zove se Baka i djedo. Noći sam propala u san tek oko 1 ujutro. Zadnje čega se sjećam je gledanje filma u privatnom kinu. Brzi rat braće Marx u ponoć. Bila sam sa svojim budućim ljubavnikom. Rekao je da sam jedina koja ga prihvaća. Kriza je, a svi okrivljuju njega. Sakriva se iza maske arogantnog političara. U našem je filmu glavnu ulogu glumila moja najbolja prijateljica Sanja. Imala je autić koji je jako voljela. Svakodnevno je nakon posla navraćala na kavu do svojih roditelja. Živjeli su jako sretno. Jednog je dana baka Anđela htjela ispeći patku, a djed Jozo ju je zaklao. Zajedno su je očistili. Samo je još trebalo zapeći. Baka ju je polila svinjskom mašću, stavila ju je do krumpira, gurnula je sve skupa u rernu i okrenula na 220. Pekla se točno koliko je recept zahtijevao. Stanom je divno zamirisalo pečeno meso. Zlatno hrskava kora patke preljevala se na podnevnom suncu. Zamamni se miris širio, a baka i djed zagledali su se u dnevnik. Ugodan je miris postao smrad, a nije bilo nikoga da ugasi pečnicu. Patki je u masti među zagorenim krumpirima postalo prevruće, pa je ustala i izišla iz rerne. Kako se njeno pečeno tijelo gegalo, stanom je ostajao trag svinjske masnoće. Pečena je patka došla do bake, koja je mirno gledala televiziju. Gubite se odavde ili ću ubiti kraljicu, zapovjedi baki njezin ručak. Ajme Jozo, ne vjerujem, ovo je strašno, dođi i vidi, usklikne baka. Može čekati, sada je vrijeme za ručak, reče djed. Živi užas Jozo, bojim se da nemamo ručak, uzdahne baka tužno. Pogledaj, patka je potpuno izgorjela. Patka se okrene prema djedu. Kraljica će umrijeti, ubit ću je. Bježite iz stana da vas ne optuže. Kakvu kraljicu? Koju kraljicu? Svašta pričaš, bako, ovdje nema kraljice. Idemo jesti. Ako je patka sama došla, znači da je gotova, zahvaljujući novom automatu za pravljenje mesa. Ukruči se djed Jozo. Nema je ovdje, ali umrijeće, reče pečenje filovano povrćem. Upozoravam vas oboje, ovaj stan pripada meni. Ako ne odete odmah, njoj je kraj. Kuješta, kako misliš da ovo jedemo? To je kameno tvrdo, Jozo, kako bismo to jeli? Riješi se tog mesa, pa moglo bi nekog ubiti, prigovori baka. Djed Jozo slegne ramenima i kroz rupu na terasi izbaci patku. Pripečeni komad mesa padne na glavu bolesno pretiloj starici u invalidskim kolicima marke Queen. Razbijene glave, starica je izletjela iz kolica ravno na cestu. Tamo joj je Sanjin voljeni auto marke Matiz smrskao mozak. Kolica Queen su se razbila i odletjela u zrak. A cijelo staričino salo ostalo je uredno zalijepljeno za cestu. Vidi Jozo, netko je na cesti ostavio puno tijesta za langošice, poveselila se baka gledajući kroz prozor. Idi i pokupi, ipak ćemo imati danas ručak. Ubrzo, baki i djedi stigla je kazna. Službeni policijski konj bio je poslan u štalu bake Anđele i djeda Joze. Naređeno mu je da siluje njihovu mazgu, ali se ispostavilo kako je riječ o magarcu. Ipak magarac se neočekivano na prvi pogled zaljubio u konja, pa je bila riječ o dobrovoljnom odnosu između dvojice pripadnika porodice konja. Baka Anđela i djed Jozo htjeli su prijaviti konja i magarca u zajedničku štalu, ali tada je referendumom izglasano da magarac u štali smije biti samo s mazgom. Ipak, umjesto u ustav, magarac je konju ušao u usta, skrivajući se za vrijeme inspekcije. Čini se da je smrt one starice bila neophodna kako bi se postigla ravnoteža. Baka i djed ručali su njeno tijesto, a konj i magarac sretno žive u ilegalnoj zajednici. S druge strane, starica je samo teleportirana u drugu vremensku prostornu dimenziju radi boljeg života. Sada je u Africi. Tamo nema problema s prežderavanjem i zaposlena je na polju riže. Sretna je i zaljubljena u svog robovlasnika koji je svakodnevno bičuje. Napokon se u njoj oslobodila ona iskonska sadomazohistička pobuda koju je kao biće civilizacije zatirala.
a nema ni opasnosti da će netko njenu kožu ponovo zamijeniti za tijesto za langošice. Pa jeste li ikada vidjeli crne langošice? Eto, to je bila moja priča Baka i djedo. Sada ću pročitati još jednu priču koja se zove Marshmallow. U mraku otvaram zatvorene oči koje nemam. Svaki dan je uz mene bolji. Ja sam mali mekani slatkiš. Možeš me popržiti na roštilju ili grickati uz čokoladu. Fina sam i mekana, bijela i pjenasta, fluffy. Čak me možeš spojiti s ostalim sljezićima pa napraviti fini, lagani namaz za palačinke u šlafroku. U tvornici se uključilo svjetlo koje nikada ne gori, a ja sam ustala iz zatvorenog pakovanja, bez da sam ga prethodno otvorila. Izašla sam na krov, a nije bilo niti jedne jedine zvijezde na nebu. Preciznije, nije bilo niti krova zgrade na kojoj sam stajala. Cijeli je planet nestajao, a ja sam svjetlucala u mraku. Slijezav kolačić usvjetnit će ti život. Prolazim kroz tvoj stan i tražim te. Želim da me pojedeš, ali ti mene ne želiš jer jedeš samo zdravu hranu. Zato bježiš, a ja se zacrvenim. Neutraliziraj me uz kakvu sojinu šniclu. Marshmallow. Pa dobro, idem od tebe do tebe. Ti me dočekuješ radosno. Tvoja je kuća velika, iako ne i stvarna. Vrlo si kreativno uredio vrt. Bašća je puna zlatnog žita, a cvijeće lijepo ljubičasto. Bijelo paše uz sve. Ne, kažeš. Bijelo čini ljude debljima, a crno tanjima. Pola kila raženog kruha za doručak neće te učiniti mršavim. Jedan sljezov kolačić hoće, ali ne smiješ pojesti dva, jer ću biti ljubomorna. Ma daj, već počinje kiša. Hoćeš da se otopim? Pa, barem će me tvoja bašća probaviti ako ostanem ovdje. Tvoje žito posrkat će moje sastojke i ipak ćeš me na kraju pojesti. Ja ću ući u oblak. On razvozi izgubljenu i odbačenu hranu. Kamo? Bilo kamo. Samo što dalje od ove 4 birokratski nastrojene babe. Nije me proizvela njihova firma. Hoće li me ovaj crnač htjeti pojesti? Suprotnosti se privlače. Ali ne, baca me iz autobusa u kanalizaciju. U vodi sam, tonem, razlažem se. Vi obsesivni zdravojedci, prerađena ću vam doći kroz slavinu. To će biti moja osveta. Niste me htjeli pojesti, ali morat ćete me popiti. To je bila druga priča, Marshmallow. Sada ću pročitati još jednu kratku priču koja se zove 15-godišnja Rimljanka, prvo stoljeće prije nove ere. Kazališni glumac Roman Polanski i demokratski vojskovođa Silvio Berlusconi prosili su moju ruku na isti dan. Kako je Silvio bio prvi, a još nisam znala za Romanove namjere, pristala sam se za njega udati nakon očeva blagoslova. Kazališni glumac možda poznat, ali nije toliko bogat niti utjecajan. Vidjevši što slijedi, spalila sam glavu starinske lutke Larima, duhovima zaštitnicima, u znak odrastanja, a Silvio i ja vjenčali smo se istog dana. Ubitu Gaius ego Gaia, ponosno sam izgovorila i time smo postali supružnici. Prenio me preko praga i proveli smo prvu bračnu noć u hotelu Mursa na Dravi. Sutradan smo trebali putovati za Rimsko carstvo, no Roman nije tako lako prihvatio odbijanje. Cijeli je dan trčao za mnom po gradu u namjeri da me ubije, jer ako me on ne može imati, neće me imati nitko. A ja stvarno nisam planirala to vjenčanje. Silvio me jednostavno iznenadio. Možda sam upravo izazvala rat između Slavena i Italika. Premda ime Roman zvuči više rimski nego Silvio. No, u svakom je slučaju bolje biti udana za diktatora nego za umjetnika. Dotrčala sam u svoj stari stan, no izgledao je drugčije jer sam sinoć odrasla i dobila novi pogled na svijet. Taj stari, osvjetljeni bijeli stan u Mursi više nije bio moj dom. Već umorna od bijega, u gradu sam naišla na majku. Savjetovala mi je da nekako navedem dvojicu mojih proseca na dvoboj i da se udam za onoga koji preživi, ne rekavši mi pritom što ako se obojica prežive ili se dogovore. Zato sam u sumrak javila Silviju gdje ću biti, a on je skočio na svog brata Romana i ubio ga. To je bilo vrijeme prije nego što je Trump postao aktualan na političkoj sceni. Zatim imam jednu priču koja u doba kad sam je napisala nije bila ništa posebno, ali sada se čini nekako tužno aktualna.
Zove se dvostruko intenzivni hegelidni poremećaj. Ni letenje u avionu više nije kao što je bilo. Čula sam da se do Cardiffa vozi čak 5 minuta dulje od kako je otkriven dvostruko intenzivni hegelidni poremećaj ili kraća IIH. Pa sad ja u takvim uvjetima trebam ići čak do Amerike. Moram na 15 kontrola prije i poslije leta, koje će provjeriti da slučajno nisam hegelid. Evo sam se danas pakirala i posljednji puta prošetala sjenjakom. Neki tip kojeg su svi zvali Pingvin jer je imao IIH, vukao je okolo posebnu vrstu australskog psa. Tipa je, kako sam čula, nekoliko dana nakon dijagnoze na ulici ubio nekakav sanduk. Hegelidnost je česta bolest, no dijagnozu je teško postaviti, a lijek još uvijek ne postoji, pa vlasti žele spriječiti njeno širenje ubijajući zaražene. Dakako, tu metodu liječenja nikad ne bi priznali. Mi koji još nismo hegelidni sakrivamo se u podrume jer je hegelidima slobodno hodati okolo. Pjevač Bill K. prvi je javno iznio teoriju o namjernom ubijanju stanovništva. Hegelidnost je zarazna, a kad obolite, sustav će vas ubiti, rekao je Bill K. tren prije nego što mu je strop pao na glavu. Eto, sad ću pročitati jednu priču koja se zove Moralna Njemica i kratka je. Ta priča je također u skraćenoj verziji ovih priča koje su pretvorene u pjesme u prozi u zbirci koja se zove Ja sam saga. Dakle, ova se zove Moralna Njemica. Moja je baka na ljetovanju u Italiji slomila rame i završila u bolnici. Gestapo joj je postavljao razna pitanja pod sumnjom da je razmjenjivala šifre s partizanima iz spomenute države. Bila sam zgrožena načinom tretiranja majke moje mame i općenito načinom funkcioniranja sustava. Zato sam Hitleru sakrila gaće i krunicu. I sada ću pročitati priču koja nosi naslov ove zbirke, dakle Zlatna hrvatska mladež. Poleti, poleti hrvatski narode. Uzviknula sam stojeći na balkonu 10. kata, zaogrnuta hrvatskom zastavom. U sljedećem sam trenu skočila i nastavila vikati: uzleti, uzleti ljepoto domovine. Što se je dogodilo? Trenutak prije daleko potencijalnijeg tupog udarca u tlo. Nastavila sam letjeti, pjevajući rodoljubne pjesme, na zaprepaštenje susjeda koji su vidjevši me na vrhu zgrade pozvali policiju. Nisam suicidalna, samo vjerujem u budućnost hrvatskog naroda, objasnila sam policiji nakon silaska dolje. Ipak, novinare niko nije mogao spriječiti da me obilježe naslovnicom. Pokušaj samoubojstva zaustavila policija. Bio je naslov u Glasu Slavonije i vijestima Osječke TV. Više se nitko nikada nije htio družiti sa mnom jer su me svi smatrali poremećenom. Jadni, nisu svjesni snage patriotizma. I sada ću pročitati još samo jedan isječak iz priče koja se zove Mlada seljanka. Ove godine svinjokolj se potrefio s kirbajem. To je nama u selu jako veliko događanje i nekad nam dođu čak i oni iz vlade. Nije da me zanima politika i uvijek zaboravim glasati, ali bude zanimljivo jer naša djeca iz sela pripreme predstavu za njih, a bude i Luna park. Nikad prije nisam klala svinje, ali kokoši jesam pa imam potrebno iskustvo. Istina je da sam uvijek jako voljela životinje, pa mi svinjokolj teško pada. Na TV-u su rekli kako bi nama bilo da nas netko jede, ali životinje bi nas voljela jesti. Ipak, volim jesti meso pa ga i jedem jer na reklami kažu da je zdravo. Kako nemamo novca da ubijamo strujom, jednu nedjelju prije kirbaja počela sam s pripremama za klanje, jer otac, majka i drugi stariji seljani kažu da ponekad, ako sjekira nije dovoljno naoštrena, treba više puta udariti po vratu životinje. Svinjokolj je bio moj veliki dan i kod nas se okupilo cijelo selo. Bila sam jako uzbuđena i bojala sam se kako će sve proći. Cijeli sam se dan uljepšavala, a komčinice su mi posudile svoje najljepše haljine i uredile mi kosu ukosnicama. Struk su mi uljepšale korzetom. Ovo je tvoj ispit zrelosti, rekla mi je jedna od njih koja ide na faks. Ovo meso trebamo poslužiti onima iz vlade, pa je jako važno da sve dobro prođe. Odlučila sam se koncentrirati samo na klanje i ne misliti ni na što drugo. Vidjela sam da otac s komšijama donosi veliku svinju i stavlja je pred mene. Svinja se nije otimala niti cvilila kao inače. Bila je iznenađujuće mirna.
Čak i žmirila, izgledalo je kao da spava. Možda je otac s druge strane već zaklao da mi olakša, pa je već mrtva. Kako ću obraniti svoju čast ako svi seljani znaju da mi on pomaže u ovom velikom događaju? Selo je zajednica koje su važni rituali u kojima pojedinac postaje dio kolektiva. Sjećam se da sam više puta bila na počasnim prvim klanjima komšija, na dan kad su postajali odrasli. Svinja je bila zavezana za stol i činila se potpuno bez volje, ali sam skušala da zapravo lagano škilji. Samo se pretvara da je mrtva, mislila sam. Hoće da je ostavimo na miru. Svi su me nervozno i s iščekivanjem u tišini gledali. Mogu ja to, pomislila sam. No, u to je svinja širom rastvorila oči i zagledala se u mene. Tako me značajno pogledao da me uhvatio strah. Je li u redu da je sada ubijem? Ne mogu svoju pažnju posvetiti ubijanju kada me svi tako napeto gledaju, čak i svinja. Najviše mi je smetao pogled životinje na samrti, koja je potpuno bez volje i uputnim pogledom pratila moj svaki udisaj. U pogledu životinje nije se nazirao strah, ali u mome je. Procjenjivala je moju spremnost. Što ako je ne uspijem zaklati od prvi puta? Hoće li zaroktati ili me nastaviti gledati? Svinja kao da mi se rugala svojim izazivačkim pogledom. Ako je ne ubijem sada, životinja bi mogla pomisliti da me zbunila i poveseliti se nadmoći. Primijetila sam kako je otac svinju zavezao prilično labavo. Mogla bi čak pobjeći, a ja bih bila osramoćena. Jesam li doista snažna za to? Što ako moja tanka ruka nije dobro naoštrila sjekiru? Životinji ne žele muku, iako me ovako izaziva. Mogla bi mi se dobrano narugati ako ne uspijem od prvi puta. I cijela bi svjetina rekla ne zna ni svinju zaklati. I nitko me u selu više ne bi prihvaćao. Morat ću sreću potražiti daleko, u kakvoj tvornici. Ne, moram uspjeti sada, od prvi puta. Neće biti druge prilike. Ali svinja me i dalje upitnim pogledom pozorno gledala. Moram manje razmišljati, a više raditi. Tako je na selu. Da sam htjela razmišljati, išla bih u srednju školu. Hoću biti ono što u selu misle da je koristan radnik. Ljudi su odjednom nestali. Bile smo tu samo ja, svinja i sjekira. Gdje su svi? Jesam li ih već razočarala? Mislim da su otišli kod drugoga po svinju jer mi se više ne da čekati na mene. Sad smo tu samo ja, životinja i predmet između nas. Zašto me tako gleda? Zašto me se ne boji? Osjeća da joj je kraj. Zar je moguće da me više ne prepoznaje? Ili se predala? Ovaj pogled je neizdrživ i moram ga ukloniti. U meni se dizao bijes, jer ovo je životinja koju sam nekoliko godina hranila i pripremala za današnji dan, a ona me tako hladno gleda kao da sam neko nepoznat. Ta svinja je moja, kao djevojčica dobila sam malog praščića s kojim sam se igrala. Kako sam rasla, shvatila sam da je smisao našeg druženja ovaj današnji dan. Morat ću je zaklati. Njoj nije stalo do mene kao što sam ja pazila na nju. Moraš sama hraniti svoju svinju, govorila mi je majka. Budi jaka. Ta gadna zvijer samo je meso koje će mi u selu donijeti čast. Pa poslužit će mi jednom i nikad više. Godine ulaganja nikada se ne isplate i moram ovo okončati. U naletu adrenalina snažno sam zamahnula i u tom se trenu pogled svinje promijenio. Sada se nazirao strah koji je pojačao moju mržnju. Vrijeme između zamaha i doticanja vrata životinja trajalo je vječno i dovoljno da svinja zarokće. Odjednom su se od nekud ponovno stvorili seljani, koji su me gledali s podsmjehom. Svinjeno roktanje bilo je zadnje što sam očekivala i narušilo je sve. Umri stoko, pomislila sam, no sjekira mi je neobrezom ispala iz ruke i zabila se svinji ravno posred očiju. Stala se trzati u boli, a ja sam pokušavala iščupati sjekiru iz središta njene glave. Otac mi je krenuo u pomoć, ali majka je zabranila da narušava moj trenutak. Morala sam sama izići na kraj sa životinjom. Svinja je snažno zavijala tijelo i udarala nogama. Nisam mogla izići na kraj s njom. Drvenom stolu pukle su sve noge i na tlu smo se nalazile svinja i ja u borbi. Udarila sam po njoj, a ona se toliko ritala da me odbacila na drugi kraj dvorišta. Užad je popucala i počela je mahnito trčati naokolo, a ja sam skočila na nju i neuspješno pokušavala iščupati sjekiru. Odvratna životinja, pomislila sam bijesno kad se bacila na leđa i slomila mi rebro. Umrijeće sad ili nikad. Počela sam vaditi ukusnice jednu za drugom i zabijati ih svinji u mišiće.
Pala je nakon što više nijedan ukras nije bio na mojoj glavi. Onesposobivši je, zderala sam haljinu sa sebe i ostala samo u podsuknji i donjem rublju. Svukavši korzet, provukla sam ga bijesnoj životinji oko glave i stezala ga dok se svinja nije ugušila. To mi nije bilo dosta, nego sam potezala vrat dok glava nije bila potpuno otkinuta, a sjekira ispala iz mozga. Svladala sam zvijer. Iako se činilo beskrajno, ova borba trajala je svega nekoliko minuta i nitko od seljana zapravo nije skužio što se dogodilo. Komšinice su se nadurile zbog njihovih haljina, ali svi ostali bili su toliko zapanjeni da su mi mogli samo čestitati. U okviru nekoliko minuta komšije su odnosile komade životinje i pripremale objed onima iz Vlade. Glavu svinja ponosno sam izložila na ogradu da svi vide kako sam od danas odrasla. Jedino su se pitali zašto glava visi o korzetu, oči su krvave, a na sredini glave velika je posjekotina kroz koju curi ružičasta sluz. Otac kaže da je to što curi s naše kapije mozak, i jako se mnome ponosi, jer nije mislio da ću sama uspjeti. Majka je znala da hoću. Nakon temeljitog pranja, kada je bila prazna, pa su nas zamolili da glavu stavimo tamo, jer plaši djecu koja na ulici vježbaju za priredbu. Ipak smo pričekali još malo. Uskoro smo dobili novu turu životinja. Sad je prošlo vrijeme svinja i ubuduće će klati ovce da se nekom ne bi ponovilo ovo što se dogodilo meni. Tek sam poslije naime vidjela kako me svinja za vrijeme borbe izgrizla po cijelom tijelu. Ovi iz Vlade čuli su za sve i smijali su se uz kavu, ali su odlučili platiti mi boravak u bolnici dok mi sve rane ne prođu. Prije polaska sam vidjela svoju mlađu braću i sestri kako se igraju s janjcima koji su tek dobili. Janjci su upitno promatrali moj još uvijek bijesni pogled. Na sve su strane gledali i njuškali kao da traže svoje roditelje, a ja sam im kao upozorenje među igračke dobacila onu svinjsku glavu. Ambulantna su me kola smjestila u bolnicu gdje sam provela čak mjesec dana. Rane su bile mnogo dublje nego što se činilo, a na sreću nismo morali ništa platiti jer bi bilo jako skupo. Stalno su mi previjali mjesta ugriza, a zbog slomljenog rebra bila sam na persanju. Nakon što sam se malo oporavila, ovi iz Vlade htjeli su me posjetiti, a ja sam se cijeli dan šminkala da bih prekrila bolničke podočnjake. Svi mišići na kojima sam radila svaki dan, cijepajući drva i sadeći sadnice, sad su se otopili i nisam se mogla prepoznati. Užasno sam se iznenadila kad sam u predsjedniku Vlade prepoznala prijatelja iz osnovne škole. On je bio 8. a ja 6. razred, ali uvijek mi se sviđao. On je otišao u gimnaziju, pa na faks i u politiku, a ja sam ostala na selu i nismo se vidjeli 10 godina. Pogled njegovih tirkeznih očiju i mojih crnih bio je dovoljan, pa smo se, čim su novinari otišli, poljubili kako nismo nikada. Umjesto mojoj odveo me svojoj kući. Toliko strasti zbog rastanka, toliko želje. Iako je u braku, predložio da se ponovo vidimo i rekao da mi može naći posao u gradu. Ali to bi značilo da je borba sa svinjom bila za džabe. Nisam to mogla dopustiti. Znala sam da se moram vratiti kući, pa sam samo zahvalila kako sam najbolje znala. Uostalom, nekoliko seoskih momaka me prosi, pa ću se vjerojatno za koji mjesec udati i živjeti sretno do kraja života u našoj maloj seoskoj zajednici. To bi bilo to. Ako vas zanimaju moje priče, možete nabaviti knjigu ili moje prve 2 knjige. Hvala vam na pozornosti.